Evo, gospodin Plenković se nije uopće oglasio niti pričao o medijima, to je zašto u mainstream medijima, on ima neke tri urađanja, tri govora od 20 minuta, ni na jedno nije sam inicijativ ništa rekao. Kako moguće da kada se premijer ne komentira skidanje hrvatske zastave? I do danas. A ne, vi ste u krivu. Niste možda ga popratili. Gospodin Plenković 7 godina svaki dan nam priča priču i svoje stavove na tu temu. Svaki dan. Ja sam sad nabrojao neke stvari za koje on zna, na koje se oglušio. Njegova šutnja, njegova reakcija govore dovoljno o tome. Vidjeli smo nedavno izmjene zakona o prekršajnog zakona i povećavanje kazne. Vidjeli ste koliko smeta HOS za dom spremni. Možete zamisliti šahovnica s bijelim poljem, evo ovdje 50 metara od nas, koliko to smeta. Mauzole Šuškočaninu, Četničkom Vojvodi i danas ne smeta. I danas je na teritoriju općine Borovo gdje vlast obnaša SDSS koalicijski partner Andreja Plenkovića. Je li nam rekao puno toga sa tim što je taj spomenik još tamo i mauzole? Je, složit ćemo se. Je li nam rekao puno kada na svakom koraku pokušava ublatiti i uvući i prokazati HOS kao nešto loše, kao nešto nacističko, govorimo o postrojbama iz Domovinskog rata, što nema veze sa Drugim svjetskim ratom. Međutim, je li itko spomenio ili se oglasio po pitanju komunističke partije i krijesova, trnjanskih krijesova, je li se itko spomenio po pitanju četničkog pokreta, to u ovoj državi nije problem. U ovoj državi problem je samo ono što nosi predznak Hrvatsko i to smo vidjeli. Možete Hrvatsko prekrivati, možete Hrvatsko spuštati, možete kad malo se osjećate sad da vam se baš, da vam tepih se izmiče pod nogama, poslati ministra Medveda da glumi nekog velikog Hrvata, međutim, 2023. i unazad 7 godina kako Andrej Plenković vodi Hrvatsku, nema H od hrvatstva u toj priči. I varate se kad kažete da on o ovome se nije oglasio. O da, on se itekako dobro oglasio. Na kraju imate onu lijepu fotografiju Brnabić, Stanimirović, Pupovac i Andrej Plenković u sredini. Itekako se oglasio i poslao nam poruku kuda vodi Hrvatsku.